Sad je sve spremno za prvu nagradu. Je li tako? Hrvatski grb koji se dodjeljuje pobjedniku. Prva nagrada publike. 89 glasova treće mjesto. 90 glasova drugo mjesto. 179 glasova. Ove godine odnijela je pobjednička pjesma. Dakle, na brzinu zbrojeno više nego treća i druga zajedno. Koja? Kuća stara, bravo! Kuća stara! 179 glasova, pjevala je Tijana Skopa! Ovogodišnja debitantica, autor pjesme, Ivica Gašlević, autor i razni stihova koji je također molila, dođe ovdje do mene, jedan naravno ovdje do mene, Ivica Sračića, da dođe ovdje kako bi udjelio prvu nagradu i čestite naravno. Zanimljiva je djevojka koja će vam je odpjevati, ima 13 godina i pitao sam je kako to s 13 godina tek se prvi put pojavio na festivalu, dakle debitantica je, a ona mi je rekla, ha, nisam vjerovala u sebe i nisam znala da znam pjevati, a onda su mi ljudi iz festivala ponudili priliku i ja sam je prihvatila. Ja se nadam da ćete i vi prihvatiti djevojku koja će nam odpjevati pjesmu o staroj kući, a riječ je o još jednoj debitantici ovogodišnjeg dječjeg festivala, Tijani Skoblar.